Naziv predmeta. Prijestolni pečat kralja Tvrtka I. Kotromanića. Veliki, dvostrani pečat kralja Tvrtka I. nastao je 1377. godine u vladarskoj kancelariji srednjovjekovne bosanske države. Izrađen je od crvenog voska, kružnog je oblika, prečnika 11 cm i bogate reljefne izrade s obje strane. Na prednjoj strani pečata predstavljen je portret kralja Tvrtka I. koji sjedi na prijestolju. U rukama drži kraljevsko žezlo i kuglu s latinskim križem koji predstavljaju simbole svjetovne i duhovne vladarske moći. Sa bočnih strana kraljevog prijestolja nalaze se grbovi s heraldičkim simbolima vladarske porodice Kotromanića. S desne strane grb s dvoglavim orlom, a s lijeve grb s motivom ljiljana. Oko pečatnog motiva smješten je kružni natpis. Predmet se čuva u muzeju u Visokom.